Srednji vijek je jedno od najmračnijih i najokrutnijih razdoblja u povijesti. Od crkava napravljenih od ljudskih kostiju do neobičnih događaja koji ni danas nisu objašnjeni. Pridružite mi se dok otkrivamo neke od najmračnijih tajni i najjezivijih otkrića koje je ostavio srednji vijek. Prije nego što počnemo, molim vas da lajkate i pretplatite se na ovaj video. To nam puno znači kao kreatorima sadržaja. Hvala vam. A sada krenimo. Plesna kuga u Francuskoj. Dana 15. srpnja 1518. godine, žena po imenu Frau Trofea iznenada je počela plesati na jednoj ulici u Štrasburu. Nije bilo glazbe, nije bilo slavlja, niti jasnog razloga. Plesala je nekoliko sati, a zatim cijelu noć. Sljedećeg dana još uvijek nije prestajala. Nakon tjedan dana više od 30 ljudi joj se pridružilo. Do kolovoza broj je narastao. Gotovo 4 dana, stotine muškaraca, žena i djece neprestano su plesali na ulicama. Mnogi od njih su zadobili rane na stopalima, pali od iscrpljenosti. A prema zapisima iz tog vremena, neki su čak umrli zbog moždanog udara ili zatajenja srca. Ono što je još čudnije, vlasti ih nisu zaustavile. Umjesto toga, gradsko vijeće je vjerovalo da žrtve jednostavno moraju izbaciti svoju bolest kroz ples. Čak su postavili pozornicu i angažirali glazbenike kako bi pratili plesače, ali to nije pomoglo. Neobična epidemija nastavila se gotovo 2 mjeseca prije nego što je postupno nestala. Do danas još uvijek nema sigurnog objašnjenja zašto se to dogodilo. Neki kažu da je to uzrokovano gljivicom na žitaricama, dok drugi vjeruju da je to bila masovna psihološka pojava, pogoršana glađu, bolestima i strahom koji su tada vladali u regiji. Prošlo je više od 5 stoljeća, ali ovo i dalje ostaje jedna od najneobičnijih misterija u povijesti Europe. Srednjovjekovna suđenja životinjama. Između 13. i 18. stoljeća u Europi je postojao neobičan običaj podizanja tužbi protiv životinja. I to nije bila šala, niti simbolički ritual. Postojali su pravi sudovi, suci, odvjetnici, svjedoci i formalne presude. Godine 1386 u Normandiji jedna svinja je suđena zbog napada na dijete. Čak joj je dodijeljen vlastiti odvjetnik prije nego što je donesena konačna presuda. Godine 1587. jedna zajednica u Francuskoj podnijela je tužbu protiv kornjaša koje su uništavale njihove vinograde. Slučaj je trajao 8 mjeseci, a insekti su imali svog odvjetnika. Jedan od najneobičnijih slučajeva dogodio se u Bazelu, Švicarska, 1474. godine. Jedan pijetao je suđen jer je navodno snio jaje. Prema tadašnjem vjerovanju, pijetlovsko jaje moglo je izroditi čudovište zvano bazilisk. Iz današnje perspektive ovo izgleda smiješno, ali za ljude u srednjem vijeku zakon je bio dio božanskog poretka svijeta. Vjerovali su da su sva bića pod Božjim zakonom i da mogu odgovarati za svoja djela. Za njih je ideja o svijetu bez razloga bila strašnija od suđenja životinji. Vještičje boce. Više od 200 neobičnih boca pronađeno je ispod kamina, vrata i zidova starih kuća u Engleskoj. Na prvi pogled to su samo obične boce, ali kada su arheolozi otvorili neke od njih, otkrili su zastrašujući sadržaj. Iskrivljeni čaluj, igle, ljudska kosa, odrezani nokti, pa čak i ljudski urin. To su takozvane vještičje boce. Prema tadašnjim vjerovanjima, ove boce služile su kao zaštita protiv vještica i kletvi. Urin je predstavljao osobu za koju se vjerovalo da je prokleta. Igle i čavli navodno upijaju kletvu dok se ona približava žrtvi. U nekim bocama pronađeno je malo srce napravljeno od tkanine ili kože, probodeno iglama. To navodno simbolizira samu vješticu, a vjeruje se da nanošenje boli tom srcu prisiljava vješticu da ukloni kletvu. Godine 2004 istraživači su proučavali bocu vještice iz Greenwicha staru više od 300 godina. Unutra su pronađeni ljudski urin, čavli, igle i 10 komada noktiju. Iznenađujuće, istraživači su čak utvrdili kako je osoba koja je stavila urin u bocu bila pušač zbog tragova nikotina koji su tamo pronađeni. Sve do danas arheolozi i dalje pronalaze vještičje boce ispod starih zgrada. U vremenu kada nije bilo moderne znanosti, kada nije bilo lijekova za većinu bolesti i kada je svakodnevni život bio pun opasnosti, vjerovanje u vještičarenje činilo se jednako stvarnim kao i bilo što drugo oko njih. A možda je to i najstrašniji dio ove priče. Nije pitanje jesu li vještičje boce stvarno djelovale,
već koliko je ljudi vjerovalo da su im potrebne da bi preživjeli. Ćelija Ankoreta, engleska. Tijekom obnove nekoliko srednjovjekovnih crkava u Engleskoj otkrivene su male prostorije skrivene unutar debelih zidova same crkve. Nisu imale vrata. Imale su samo mali prozor, dovoljno velik da kroz njega može proći hrana, i uski otvor okrenut prema oltaru. Te prostorije nazivaju se ćelijama Ankoreta. Ovdje su se dobrovoljno zatvarali neki religiozni muškarci i žene kako bi ostatak svog života proveli u samoći. Kada bi Ankoret trebao ući u svoju ćeliju, biskup bi izvodio posebnu ceremoniju. To uključuje molitve koje se obično čitaju za preminule. U očima crkve ta osoba se smatra mrtvom za svijet. Nakon toga ćelija se zatvara i on više nikada ne izlazi. Više nikada neće vidjeti nebo. Više ga nitko neće moći dotaknuti. A ponekad se više nikada neće udaljiti više od nekoliko koraka od mjesta na kojem stoji. Hrana mu se dodaje samo kroz mali otvor u zidu. Kroz taj otvor također sluša misu i vidi oltar. Jedan od najpoznatijih anahoreta bio je Julijana iz Norvića. Više od 20 godina ostala je u svojoj maloj sobi dok je pisala knjigu Otkrivenja božanske ljubavi. Jednu od najstarijih knjiga na engleskom jeziku koju je napisala žena. Kad su moderni obnovitelji otvorili neke od ćelija, još su mogli vidjeti tragove ljudi koji su nekada tamo živjeli. Ogrebotine na kamenu, dijelovi osobnih stvari, ovo nije zatvor, niti je kazna. Ovo je život potpune samoće, koji su ljudi dobrovoljno izabrali, vjerujući da će se tako približiti Bogu udaljavanjem od cijelog svijeta. Crkva kostiju. U gradu Kutna Hora u Češkoj nalazi se mala kapelica poznata kao Sedlečka kosturnica. Na prvi pogled izgleda kao obična stara gotička građevina, slična mnogim povijesnim crkvama u Europi. Ali čim uđeš unutra, brzo ćeš primijetiti da ovdje ima nešto neobično. Dekoracije koje okružuju zidove, kao i neke skulpture i simboli koje možeš vidjeti unutra. Sve je to napravljeno od pravih ljudskih kostiju, nisu replike. Nisu ukrasi koji samo liče na kosti, već su to stvarni ostaci ljudi koji su nekada živjeli. Prije 100 godina procjenjuje se da je između 40 i 70 tisuća kostura korišteno unutar ove kapelice. Ovdje se mogu vidjeti lubanje koje su pažljivo složene kako bi formirale lukove i ukrase. Postoje stupovi okruženi kostima, a u sredini kapelice visi ogroman luster za koji se kaže da sadrži gotovo sve vrste kostiju koje se mogu pronaći u ljudskom tijelu. Za većinu modernih posjetitelja ovaj prizor izgleda kao nešto ravno iz horor filma. Ali još je iznenađujuće to što ovo nije jedino tako mjesto u Europi. U Portugalu se nalazi poznata kapela kostiju u gradu Evora. Tamo su tisuće i tisuće kostura korištene za prekrivanje zidova i stupova cijele kapelice. Iznad ulaza ispisana je poruka koja odmah privlači pažnju posjetitelja. Mi, kosti koje ovdje počivamo, čekamo i vaše. Jedna jednostavna rečenica. Ali to je i snažan podsjetnik da nitko ne može pobjeći od smrti. Kako je zapravo započela ova neobična tradicija? Tijekom srednjeg vijeka populacija mnogih gradova i mjesta u Europi brzo je rasla. Istovremeno se povećavao i broj pokopa na grobljima uz crkve. Zatim su došle epidemije, glad i pošasti poput crne smrti koje su odnijele milijune života. Ubrzo su mnoga groblja bila prepuna. Ljudi su morali napraviti mjesta za nova pokapanja. Zbog toga su stari posmrtni ostaci iskopavani, čišćeni i premještani u kosturnice ili spremišta za kosti. Ali na nekim mjestima te kosti nisu samo bile pohranjene. Umjesto toga postale su dio same crkve. Pomno su uređene lubanje i kosti kako bi se stvorili uzorci, ukrasi i vjerski simboli. Iako to može izgledati zastrašujuće iz moderne perspektive, nije učinjeno da bi se ljudi uplašili. Zapravo, cilj je bio upravo suprotan. Ova tradicija je ukorijenjena u važnom konceptu kršćanstva koji se naziva memento mori. Latinska fraza koja podsjeća i znači sjeti se da ćeš umrijeti. Za ljude iz srednjeg vijeka razmišljanje o smrti nije se smatralo neobičnim ili morbidnim. To je bio važan dio vjere. Vjerovali su da podsjećanje na prolaznost života pomaže da se živi smislenije i bliže Bogu. Zato, umjesto da skrivaju smrt, stavljali su je ravno pred svoje oči. Pri svakom ulasku u crkvu, svakoj molitvi i svakoj misi,
Te kosti su ih podsjećale da će jednog dana i oni, i ljudi oko njih će jednog dana biti isti kao oni. Možda je to razlog zašto crkve od kostiju i danas imaju tako snažan utjecaj. Svake godine tisuće turista posjećuju ova mjesta. Mnogi od njih dolaze iz puke znatiželje. Ali kad uđu unutra, često zastanu u tišini. Jer polako shvaćaju da ono što gledaju nije ukras. To nije samo umjetnost. To su stvarni ljudi. Ljudi koji su nekada živjeli, voljeli, sanjali i živjeli kao i mi. I iako su prošla stoljeća, oni su i dalje dio tih crkala. Tiho stoje kao podsjetnik na istinu koja se nikada nije promijenila. Carstva se mogu promijeniti, kraljevstva mogu nestati, imena se mogu izbrisati iz povijesti. Ali za ljude koji su gradili ove crkve od kostiju, postoji nešto što je sigurno za sve. Jednog dana svatko od nas također će postati dio prošlosti. I to je poruka koju tisuće lubanja i kostiju na zidovima ovih kapela i dalje šapuću sve do danas. A njegovo ime potječe od francuske riječi oublier, što znači zaboraviti. I to je upravo njegova svrha. Ne samo zatvoriti osobu, već je izbrisati sjećanje ljudi. Godinama, dok su se obnavljali i proučavali stari dvorci u Europi, pronalažene su neobične jame, skrivene ispod tornjeva, dvorana i temelja drevnih građevina. Na prvi pogled to se čini kao običan dio strukture. Ali kako su arheolozi detaljnije proučavali ove jame, shvatili su da su neke od njih možda korištene kao tajni zatvori. Godine 2009. renovatori su u Nottinghamu, Engleska, otkrili srednjevjekovni obelisk. Ispod zgrade koja je više od 600 godina služila kao sud. Prema nekim izvještajima, ljudi koji su ovdje stavljani mogli su biti ostavljeni u mraku bez nade za bijeg. U Irskoj, u poznatom dvorcu Leap, otkrivena je slična jama. U nekim drugim dvorcima, podobleta nije ravan i prepun je oštrih kamenja. Ovo nije napravljeno da bude udobno. Napravljeno je kako bi svaki sat proveden unutra bio još teži. Zamislite osjećaj osobe koja je pala u ovako mjesto. Potpuni mrak, hladni kameni zidovi. Nema načina da se popne van. I samo mali otvor na vrhu povezujete s vanjskim svijetom. Kako dani prolaze, možda još uvijek možeš čuti korake ljudi iznad, razgovore, zvuk života. Ali nitko od njih te ne može vidjeti i nitko ne zna jesi li još uvijek živ. Ipak, postoje povjesničari koji vjeruju da nisu svi prostori koje danas nazivamo oblijetima zapravo korišteni kao zatvori. Neki su možda nekada služili kao spremišta za vodu, skladišta, ili su bili samo dio izvornog dizajna dvorca koji je kasnije dobio mračniju reputaciju. Ali jedno se ne može poreći. U nekim od ovih jama zaista su pronađene ljudske kosti. I to je bilo dovoljno da ljudi počnu postavljati pitanja. Što se zapravo dogodilo na tim mjestima? To prije 100 godina. Ono što je zastrašujuće kod oblijeta nije samo mogućnost gladi, patnje ili smrti. Još je strašniji koncept koji stoji iza toga. Ideja da postoje mjesta koja su namjerno stvorena kako bi nekoga uklonili iz pogleda svijeta. On je zapečatio trezore ispod Edinburga. Godine 1985 jedan ragbijaš u Edinburgu slučajno je razbio stari zid i pao u mračni prostor ispod grada. Ono što je otkrio nije bio običan podrum. To je bila ogromna mreža soba skrivenih ispod South Bridgea. I gotovo jedno stoljeće bile su zaboravljene. Pronađeno je više od 120 svodova. U početku su se koristili kao radionice, skladišta i poslovni prostori. Ali kako je vrijeme prolazilo, voda je počela prodirati iz mosta iznad. Trgovci su napustili to mjesto. Zamijenili su ih najsiromašniji stanovnici Edinburga, migranti bez doma. Obitelji koje si nisu mogle priuštiti najam kuće. Ljudi koji nisu imali kamo otići. Unutar Voltova gotovo da nije bilo sunčeve svjetlosti. Nije bilo odgovarajuće ventilacije niti sanitacije. Bolest, siromaštvo i očaj postali su dio njihove svakodnevnice. Kada je grad konačno zatvorio ulaze, tijekom 19. stoljeća cijelo je mjesto postupno palo u zaborav. Više od 100 godina većina stanovnika Edinburga nije bila svjesna da je čitava zajednica nekada živjela i patila točno ispod njihovih nogu. Kada su trezori ponovno otvoreni, arheolozi su pronašli alate, komade odjeće, životinjske kosti, posude
i druge tragove ljudi koji su nekada tamo živjeli. Danas je to popularna turistička atrakcija i često se smatra jednim od najukletijih mjesta u Škotskoj. Ali pravi zastrašujući dio priče nisu duhovi, već činjenica da su ljudi nekada živjeli, patili i umirali ispod grada, gotovo potpuno izbrisani iz sjećanja povijesti. Srednjovjekovna arheologija septičkih jama. Jedan od najvažnijih izvora informacija o stvarnom životu u srednjem vijeku ne nalazi se u dvorcima, crkvama ili starim knjigama, već u starim kanalizacijama i jamama za otpad. Možda nije ugodno o tome razmišljati, ali za arheologe srednjovjekovne septičke jame ili zahodi su poput vremenskih kapsula svakodnevnog života. Kada organski materijali padnu u zapečaćenu jamu, život bez kisika, ne raspadaju se odmah. Umjesto toga mogu ostati sačuvani stotinama godina. Zbog toga su istraživači pronašli sjemenke voća, pelud, životinsku kožu, tkaninu, cipele, pa čak i parazite koji su nekada živjeli u ljudskom tijelu. U Yorku, Engleska, pronađeni su drevni ljudski izmet koji sadrži jajašca, gliste, bičaša i drugih parazita. To je pokazalo da su crijevne infekcije bile raširene tijekom srednjeg vijeka. U Njemačkoj jedna septička jama sadržavala je više od 30.000 koštica trešnje. A u Parizu su pronađeni tragovi grožđa i vina, što dokazuje koliko je vino bilo važno u njihovoj prehrani. U vrijeme kada većina vode nije bila sigurna za piće, proučavanje starih kanalizacija nije bilo nimalo glamurozno. Ali postoji nešto što mnogi stari dokumenti ne mogu. To ne laže. Dok kronike tog vremena često fokusiraju na kraljeve, ratove i religiju, septičke jame pokazuju što su obični ljudi zaista jeli, koje su bolesti nosili i kako su živjeli iz dana u dan. Londonske kužne jame. Godine 2013. dok se gradio novi podzemni željeznički sustav u Londonu, radnici su ispod Liverpool Streeta otkrili ljudske kosti. I to ne samo jednu ili dvije, već stotine. Kako su nastavljali s iskopavanjima, otkrili su da su naišli na veliku masovnu grobnicu iz vremena kuge. Ispod modernog grada počivaju žrtve crne smrti iz 1348. godine i velike kuge iz 1665. godine. Na Charterhouse Squareu arheolozi su pronašli davno izgubljeno izvanredno groblje, koje je otvoreno za vrijeme crne smrti. Putem DNK testiranja zuba kostura, znanstvenici su potvrdili prisutnost bakterije koja je uzrokovala kugu. To je ista bolest koja je ubila otprilike 30 do 60% europskog stanovništva. Analiza kostiju također je pokazala gdje su ti ljudi odrasli, što su jeli u mladosti i kakvu su vrstu posla radili prije nego što su umrli. Mnogi od njih nisu rođeni u Londonu. Bili su radnici i migranti koji su došli u grad tražeći posao. Bilo je djece, siromašnih, ljudi koji su umrli tako brzo da su morali biti pokopani u masovnim grobnicama. Tijela nisu bila pravilno poredana. Umjesto toga, tijela su bila naslagana jedno na drugo u grobovima, što je dokaz koliko je katastrofa koja je pogodila grad bila ozbiljna. Sveukupno je otkriveno više od 3000 grobova u različitim dijelovima projekta. Više od 600 godina ti su ljudi ostali zakopani ispod ulica i željezničkih stanica. A kada su ponovno pronađeni, moderni London je dobio izravnu vezu s jednom od najsmrtonosnijih pandemija u povijesti čovječanstva. Ljudi u toj jami nisu bili kraljevi ni plemići. Oni su bili obični ljudi koji su umrli u krizi koja je promijenila cijelu Europu. Richard III. Pronađen ispod parkirališta u kolovozu 2012. Arheolozi u Leicesteru počeli su kopati na običnom parkiralištu. Nisu tražili blago. Nisu ni tražili drevni hram. Tražili su grobnicu kralja koji je bio nestao više od 5 stoljeća. Richard III. Posljednji kralj Engleske koji je poginuo izravno na bojnom polju. Poginuo je u bici kod Boswortha 1485. godine u sukobu koji je okončao ratove ruža i otvorio put usponu dinastije Tudor. Nakon njegove smrti pokopan je u samostanu u Leicesteru. Međutim, kada je samostan srušen nekoliko desetljeća kasnije, lokacija njegovog groba potpuno je izgubljena. Tijekom 527 godina nitko nije znao gdje je on pokopan. Nakon prvog dana iskopavanja na parkiralištu, arheolozi su pronašli kostur. Tijelo je ležalo u plitkom i uskom grobu. Njegova kralježnica imala očitu skoliozu.
stanje koje odgovara povijesnim opisima Rikarda III. Na Lubanji je također bilo mnogo rana uzrokovanih oružjem korištenim u srednjovjekovnim ratovima. No najvažniji dokaz dolazi iz DNK. Znanstvenici su usporedili genetski materijal iz kostura s DNK živućeg potomka sestre ili brata Richarda III. Došlo je do podudaranja. Nakon detaljne analize, službeno je potvrđeno da kostur pripada Rikardu III. Ovo je jedno od najimpresivnijih otkrića u modernoj arheologiji. Tijekom mnogih stoljeća, slika Rikarda III. Oblikovana je propagandom i pričama. Posebno Shakespeareova drama koja ga je prikazala kao osobu s deformiranim stanjem. Ali znanost je pokazala da su mnogi dijelovi te priče pretjerani ili nisu istiniti. Još zadivljujući detalj je da je parkirno mjesto na kojem je pronađen bilo označeno slovom R. To nije bilo postavljeno zbog kralja. Slučajno je to značilo rezervirano. Desetljećima su tisuće ljudi parkirale svoja vozila iznad izgubljenog kralja Engleske, a da to nisu ni znali. Godine 2015. Richard III. Je ponovno pokopan u katedrali u Leicesteru, na ceremoniji koje je prisustvovalo mnogo ljudi. Nakon više od 500 godina nestanka, kralj kojeg je povijest nekoć zaboravila, napokon je ponovno pronađen. I završena je jedna od najvećih arheoloških misterija modernog doba. I tu završava naše putovanje kroz neka od najzapanjujućih otkrića iz razdoblja srednjeg vijeka. A kada su otvoreni, pružili su nam izvanrednu priliku da ponovno čujemo glasove ljudi koji su davno nestali iz povijesti.